Napredni tehnološki sustavi u vozilima služe za pomoć vozačima pri upravljanju kako bi povećali sigurnost, udobnost i učinkovitost vožnje. Neki sustavi samo upozoravaju na potencijalno opasne i kritične situacije u prometu, dok neki, poput sustava automatskog kočenja, mogu i reagirati umjesto vozača. Važno je naglasiti kako ti sustavi nisu zamjena za vozača, već mu pomažu u donošenju boljih i sigurnijih odluka. Dakle, vozači se ne smiju pouzdati samo u njih, nego trebaju maksimalno biti koncentrirani na vožnju. Napredni sustavi pomoći vozaču su sustav automatskog kočenja pri vožnji unatrag radarskim senzorima otkriva mjesta potencijalnog sudara tijekom vožnje unatrag i automatski koči kako bi izbjegao sudar ili smanjio jačinu sudara. Sustav detektira druga vozila, pješake i bicikliste i posebno je koristan pri vožnji unatrag na slabo preglednim parkiralištima i cestama. Sustav pomoći u prometnim zastojima osmišljen je kako bi vožnju u gustom prometu učinio sigurnijom i manje stresnom. Ovaj sustav automatski preuzima kontrolu nad određenim aspektima vožnje, poput ubrzavanja, kočenja i upravljanja, dok se vozilo kreće sporije u prometnim gužvama. Sustav automatskog kočenja s prepoznavanjem pješaka i biciklista za detekciju koristi radar i kamere kako bi u slučaju problema aktivirao automatski sustav kočenja i tako spriječio nalet na vozilo, pješaka ili biciklista koji se nalaze ispred njega. Sustav će prvo upozoriti vozača zvučnim ili vizualnim signalom, te ako vozač pravovremeno ne reagira, automatski kočiti.